Pa evo, ja mislim u ovom trenutku da predsjednik kluba razgovara sa tajnikom i sa predsjednikom Hrvatskog sabora i dosta je naravno vidjeti kakvi će inputi biti s te strane, dakle što možemo dobiti kada je riječ o prostornim uvjetima za rad, to je primarno ono što moramo danas riješiti, a u toku poslijepodne, odnosno na četvrtak imamo i sjednicu kluba, imat ćemo i više elemenata da možemo zaključiti zapravo što bi se u tom smislu, koji nije najpresudnija, moramo reći za nas, mi želimo prostor za rad i za djelovanje. Svakako mogu reći da postoje odbori koji su nama važni s obzirom na ono što želimo aktivnije, da tako kažem, zagovarati ovdje, prvenstveno mislim na odbore za zdravstvo i socijalnu politiku, rad, mirovinski sustav. To su nam svakako dva važna odbora na kojima ćemo inzistirati. Naravno da ćemo nastojati u dogovoru sa kolegama iz kluba SDP-a doći do optimalnog rješenja, procjenjujući zapravo koji klub i kako i na koji način može najbolje izvršiti svoju funkciju, pa i pogledu toga tko će na neki način voditi pojedinu tih klubova. Ali nije to najbolje pitanje. Dakle, nije nužno biti predsjednik nekog kluba da se može aktivno sudjelovati u radu, i parlamentarnom zasjedanju. Ja ne očekujem to nikakve su nove konflikte. A odbor za unutarnju politiku, hoćete li dalje tražiti predsjednik to predsjedničko mjesto? Što se tiče odbora za unutarnju politiku, s obzirom da postoje različite tumačenja oko toga, da li to pripada najjačem oporbenom klubu ili oporbenoj stranci, mislim da onaj tko je pisao poslovnik nije pretpostavljen da će prijeti ovakve situacije. Vjerojatno ćemo zatražiti pravo rijeka od našeg odbora za ustav, poslovnik i politički sustav, da oni daju biti pravo rijeka koje bi to od ona dva kluba predsjedničko mjesto pripadati. Dobro, ovdje još nevišena pozicija drugog podpredsjedničkog mjesta sabora. Mislite li da je to pripada klubu socijaldemokrata i tko bi tu među vama mogao preuzeti drugog? Pa ja mislim, s obzirom na našu brojnost, da bi to bilo nekako normalno. Čini mi se da i kod ostalih kolega u oporbenim strankama nema previše dvojbi oko toga da bi to trebalo mjesto ići prema klubu socijaldemokrata. A ja vam doista ono trenutku ne mogu reći, niti se o tome razgovara, niti se razgovaralo, čak nisu čuli neformalno tko bi to. Ja mislim da će to ovisi dosta o tome koji će odbor dobiti, ja, tako da ćemo ići sa ostalima ljudi prema onome što je nekako